Derviš Paša Bajezidagić, Gazel o Mostaru. Ko bi mogao opjevati redom sve ljepote divnoga Mostara? Zar se čudiš srce što ga ljubim sa ljubavlju sinovskoga žara? O, ne ima na ovom svijetu, ako nema sred bajnoga raja, bistre vode i svježega zraka što čovjeka sa zdravljem opaja. Koga gleda, život mu se mladi, a duša mu u nasladi pliva. Svaki kraj mu i svako mjestašce zadivljene oči podraživa. S voćem, vodom i ostalim miljem on je druga Sirija na svijetu. E bi rekao da je rajska bašća koga vidi u majskome cvijetu. S dvije kule velika ćuprija pružila se preko rijeke Čarne, te sa svojim velebnim lukom pričinja se poput duge Čarne. Cio svijet da obiđeš redom ne bi našao onakova svijeta. On je majdan darovitih ljudi, šeher Mostar, ures je svijeta. To je gnijezdo slavnijeh junaka, i na peru i na bojnom maču, ko odvazda i sada iz njega z dana na dan velikani skaču. Neka šute indijske papige, neka svoje ne kazuju glase. O dervišu, ti si danas slavuji koji pjeva svog Mostara krase.